Evo da i ja kao žena ispričam priču o jednoj vrsti nasilja, onoga psihičkoga. Udala sam se mlada. Živjela u kući muževih roditelja. Tada nisam bila svjesna da će to biti teško i naporno. Morala sam sve ukućane služiti i čistiti za svima njima. Ali na to nitko, baš nitko nije obraćao pažnju. Djeca od brata su mi krala nakit. Isto mi nitko nije vjerovao. Jer su oni ipak djeca. Tada je počelo muževo varanje i tjeranje mene iz kuće. Ali kada sam napokon otišla, onda su počele prijetnje da će mi oduzeti djecu. Ja sam se za sve izborila sama. Ja sada živim jedan lijepi i normalni život. Tako i vi budite hrabre, izborite se za sebe, nemojte šutiti i nemojte trpiti.